Dobro vam večer, 18 sati i 55 minuta. Dobrodošli u još jedan Planet 3. Dobro vam večer, dobrodošli u Planet 3. Naš je gost Serafin Sabol, trsatski franjevac koji je jučer proslavio 50 godina franjevaštva i 40 godina svećeništva. Evo, dobro večer još jednom, naš gost, trsatski franjevac. Najprije čestitke. Hvala lijepa. Dakle, jučer ste proslavili, evo pročitat ću jer ima toliko toga, znači 40 godina svećeništva, 50 godina franjevaštva, ove godine ste proslavili 66. godinu života, pa ste jučer sve to objedinili. Kako je bilo evo i na toj misiji, zahvalnici, kasnije na slavlju? Kao na svakom slavlju, bilo je slavljenički. Ja sam sretan što mi je Bog podario da sam te godine doživio. To sam doživio ono što jesam, svećenik, 40 godina svećeništva i 50 godina franjevaštva. I osobito mi je drago i sretan sam što sam to mogu proslaviti u svetištu Majke Božje Trsatske, u kojemu, evo, boravim već 22 godine i to mi je posebno zadovoljstvo. Moji prijatelji, dakle, iz svih, rekli bismo, zvanja i poziva, i su željeli da ja to proslavim. Ja sam to učinio tako da spojim sa misom zahvalnicom koja je uvijek na završetku hodočasničke godine, posljednju nedjelju u mjesecu listopadu, koju predvodi riječki nadbiskup, da se ja pridružim i uključim u ovu misu zahvalnicu za svoje jubileje. Bili su mnogi i visoki gosti, ministri, Mrsić, Linić, riječki gradonačelnik, bivši župan Komadina, a trebali su doći predsjednik Hrvatske Ivo Josipović, predsjednik Sabora Josip Leko, ali ih nažalost spriječilo vrijeme. Prvom redu, to su ljudi koji danas obnašaju, kako sam rekao u svojem govoru, zahvale, odgovorne dužnosti u Republici Hrvatskoj. To su ljudi, prijatelji koje sam stekao tokom svoga života, pogotovo ovdje na Trsatu, prije 5, 10, 15 i 20 godina. To su prijatelji i svetišta i našega samostana i moji osobni prijatelji. Što su danas na odgovornim dužnostima, to oni znaju i mi znamo. Ali oni su željeli biti na toj misiji zahvalnici i prisustvovati kao prijatelji, ne kao državnici, predsjednik i Republike i Sabora i ministri i tako dalje, ali se ja pozvao, kako sam to rekao, zahvali od onoga suradnika, najobičnijega čovjeka, ja sam to rekao, od čistačice, svetiš crkve i samostana, od oltara do kora, od kuhinje do blagavaonice, od perivoja do aule. Svi koji nama franjevcima pomažu, suradnici, da možemo izvršiti svoje poslanje na Trsatu, da budemo na usluzi svim hodočasnicima, svim posjetiteljima. Ajmo se sad malo vratiti u prošlost. Kada ste vi odlučili postati svećenik? Zašto ste odlučili postati svećenik? Kako sam postao svećenik? To se u meni rađalo tokom mojih godina djetinjstva. Ja sam bio u Čakovcu rođen, tamo su franjevci djelovali. Osobito sam zahvalan jednom franjevcu koji ima neobičan poziv, to je pater Pavao Graf, inače židov, obraćenik za vrijeme Drugog svjetskog rata, za vrijeme NDH, zagrebački židov, dakle intelektualac, završio je agronomiju i on se obratio, postao svećenik, franjevac. Djelovao je u Čakovcu preko 30 godina. On je nas, mlade, djecu, ministrante, okupljao. Mi smo gledali u njemu, rekli bismo, svoga prijatelja, vođu. Ona se znao privući sa svim mogućim aktivnostima, to je 50. godina, i sa igranjem stolnog tenisa, kolačima, izletima, biciklima i tako dalje. I mi smo išli onako. I kada ste i vi odlučili krenuti tim putem? I to je išlo u meni, rađalo i kad sam završio osnovnu školu, ja ću biti franjevac. Ja sam poslao u Sjemenište, u Zagreb, na Kaptol 9, 1961. I normalno, gimnazija, fakultet, sada dolazi promišljanje, sad dolaze opredeljenje, hoćeš, nećeš. Pogotovo ću to naglasiti 71. za vrijeme Hrvatskog proljeća. Ja sam se malo i aktivirao, rekli bismo i politički, ali
onako to tiho. Krv nije voda i tako dalje. I onda je došlo promišljanje, hoću biti fratar, hoću biti ovo. I provincijal me stavio na jednu kušnju, ali onda sam na kraju vidio i spoznao da je meni mjesto ovdje, gdje tu ću biti sretan i zadovoljan. I 72. ređen sam za svećenika. Kada ste uzeli ime Serafin, vaše pravo ime je? Tada, 1962. kad sam obukao, tada je bilo ovako neko nepisano pravilo, ali običaj, da kada slikovito skidaš jaketu, to ti na obredu oblačenja, skidaju i oblače habit i onda provincijal, dakle predstavnik naše provincije, kaže otac ćeš se u franjevačkom redu zvati Fra Serafin. A moje krstno ime je Franjo. Da li vas neko zove Franjo ili? Danas me više niko ne zove Franjo. Jedino moj otac nije mogao nikako to prihvatiti. Ono što sam ti, a ja sam rekao, tata, ja ću za tebe i dalje biti Franjo, ali on je polako prema završetku svoga života shvatio i Fra Serafin. I ostao sam Fra Serafin i danas sam i moj prijatelj Arsen Dedić je što još ljepše da Fra Serafime. Tako to lijepo zvuči. I danas me svi zovu samo Fra Serafin. Evo, rekli ste, znači 22 godine ste sada neprekidno u Rijeci, 1/3 života. Možda za svećenike neobično da vas u sve te godine nisu premjestili. Evo, kako ste se za to ja sam izborili? počeo, dakle, kad sam ređen 1982. onda sam godinu dana bio u našoj Franjevačkoj crkvi vjeroučitelj. Zatim sam išao u Viroviticu, 3 godine. Bio 3 godine i onda su me iznenada poslali u Rijeku, na župu Vežica. To sam ja rekao, frati su me prodali biskupijskom svećeniku, odnosno riječkoj nadbiskupiji, da tako slikovito izrazim. Ja sam bio iznenađen, prvo nisu mi ni rekli, ali sad to prihvatio. Po naravi sam takav, pa sam se brao kod Dinka Popovića, veličasnoga kapelan. Ja sam uživao na Vežici, s Trsata sam išao svaki dan pješke dolje i gore. To je bilo 1976. do 1978. godine. Dakle, ja sam išao dolje i uživao sam na Vežici. Mogu se pohvaliti kapelu Svetoga križa, on me povjerio, ja sam je obnovio i na kraju svoga, trebao sam biti 5 godina. No, međutim, moji su me prepoznali i poslali su me u Novi Zagreb, u Siget, u našu veliku crkvu koju trebalo dovršiti i ja sam tamo morao ići 9 godina i dovršio, dakle, crkvu u Sigetu. Tako da su te, kad si mlad, onda te polako šalju. Rekli bismo, probaš, isprobavaš različita mjesta gdje si. I kad sam završio u Sigetu, nakon 9 godina i svoje gvardijanske službe, onda sam morao pauzirati. Onda su me poslali u Slavonsku Požegu tada, današnju Požegu. Tamo sam bio 3 godine. Mogu reći da je nakon Zagreba bilo za neke neshvatljivo da ja idem malo mjesto. Manje mjesto, da. Ali onda sam se pošteno odmorio, tekao prijatelje, tamo sam se, reklo bi se, fino odmorio, lagano radio. Onda me fraj Maner Hoško, pripremala se 700. obljetnica, pozvao jer smo bili skupa u Sigetu da mu dođem pomoć. 90. 11. kolovoza ja sam stupio na riječko i trsatsko tlo. I tu ste I tu sam do dana današnjega. Već ste spomenuli, dakle, da ste sudjelovali, već pokrenuli projekte crkva u Sigetu. Vaše kolege kad pričaju o vama baš često kažu to da imate odlične upravljačke, čak i menadžerske sposobnosti. Pa mogu tako se nazvati. Ljudi mogu reći, ja volim, daj mi slobodu. Ako je to gvardija menadžer, znači to je čovjek koji nosi u sebe neke darove sposobnosti. Ako si ih otkrio, onda ih moraš staviti u korist onoga za koje si dan. Ne za sebe da je čuvaš, nego u službi onih koji su ti povjereni. Prema tome, otkrio sam u sebi da mi je Bog dao te darove sposobnosti i polako kroz godine počinješ to ostvarivati jedno drugo. I probaš ovo raditi, ono raditi, ideje ti dođu. I dan danas me reći da toliko ideja da sad više nemam niti prstiju. Lijepo je to, pater Bonaventura Duda meni rekao jedne tu već na Trsatu, tamo krajem 90. godina, dokle ćeš u širinu, dokle ćeš to širiti, tko će poslije tebe to pohvatati. Majka Božja će se pobrinuti,
onaj koji će doći neka to proba. Ja ne smijem svoje darove sposobnosti zakopati, nego je staviti u službu onih za koje su me dan. Recite mi još, crkva je tako jedna zapravo zatvorena institucija. Vi ste poznati po svojoj otvorenosti baš. Pa jeste li kad možda imali problema zbog toga unutar crkve? Pa ovako, ja ću reći, prvo, crkva ne smije biti, nije otvorena. I kao zgrada se otvaraju vrata, ja uvijek volim ne samo jedno krilo, nego oba krila otvori vrata da ljudi uđu. Ali oni koji su, dakle, predvodnici i predvoditelj crkve moraju uvijek biti otvoreni, spremni primiti svakoga čovjeka. Treba priznati da svaki čovjek nije u sebi, ima te darove, neko se to lako otvara, neko ima mogućnosti i sposobnosti koje mu je Bog dao, da uvijek pristupa čovjeku, kao što ja to radim, otvoren srca. Ja uvijek gledam najprije čovjeka, ja najprije gledam vas. Ne pitam ni odakle ste, ni što radite, gdje ste bili, što ste radili. Ne. Idemo najprije popiti kavu, da čujemo, popričamo. Ja sam rekao, kad sam došao u Rijeku na Trsat, onda sam ovako 5 kava popio sa čovjekom. Nakon 5. kave me rekao, ja bi nešto htio s vama razgovarati. Znači, to je pravi put. To je moj put. Da li je to drugi, da li će drugi ga prihvatiti i primijeniti, to o svakom čovjeku. Da, za vas se pokazalo uspješno. Vi ste i svetište na neki način otvorili vjernicima, Riječanima uređenjem perivoja. Reći ću, pazite, objektivne su bile okolnosti takve, promjenom jednog sistema, nova država, novi sistem, novi način, tako dalje, da je Hrvatska se rodila, stvorila, trebalo je samo sada iskoristiti. Ja sam uvijek rekao da pružam ruke svakome čovjeku, ovoga treba podići, ovome treba dovući unutra, otvorena srca, otvorene vrata i ljudi će ti pristupiti. Ljudi uvijek se boje, hoću, smijem li, pa kako će. Ne, ja sam dao do znanja da smije, da može. I otvorio sam i crkvu i samostan, događanja. A Trsat nosi kao svetište u sebi toliko bogatstva koje je trebalo samo pronaći, otvoriti i dati. Ali time si se zaposlio, time si izgubio svoju neku slobodu, neki svoj mir. Ja sam rekao, ja kad završim misu, ne idite u miru, idem ja sada jesti, piti. Ne, sad idem van. Idem s ljudima. Hoćeš doći na kavu, imamo nešto. Ja dolazim tamo. Tako si se aktivirao. Što više širio, to sve veće mogućnosti. I drago mi je što je, danas sam prošao na listu, Slavko Linić kao gradonačelnik, tada što je rekao, kad god smo doveli nekog gostiju na državu, onda smo rekli idemo na Trsat. Prvo, tamo imamo što pokazati, a drugo, tamo ćemo doživjeti jedno pravo gostoprimstvo, gostoljubivost, što je karakteristika Franjevaca koji moraju upravo to iskazati. Evo, svakako moramo, nama vrijeme ističe, ali svakako ono što moramo spomenuti da ste vi bili u organizacijskom odboru sva 3 dočeka pape pokojnog Ivana Pavla II. U Hrvatskoj. Međutim, vjerujem da ona 2003. kada je papa bio 5 dana u Rijeci, da se toga sjećate posebno. To mi je vrhunac, ja ću reći. Najveće zadovoljstvo i zbog toga sam ponosan i sretan. Evo i kadrovi iz našeg filma Budite narod nade. Upravo to. Bio sam u prvom. Upravo s tvojom otvorenošću 1994. spremnošću. Ja sam u Rijeci. Jedini svećenik koji je bio u odboru izvan Zagreba. Budući da sam ja bio u Zagrebu, tamo u Sigetu i tako da poznavali su me i onda su me to. 1994. me kardinal Bozanić kao Zagreb isto pozvao odbor. A 2003. ja sam sam došao nadbiskup i rekao imam iskustvo, ja ti želim organizirati da olakšaš sve i da možemo raditi. I meni je drago da sam to doživio. Ne bi bilo niti kipa blaženog papa Ivana, a još manje aule, da nije Ivan Pavao II. Došao na Trsat i njemu sam zahvalan do smrti i ponosim se. I ne samo što sam to dočekao i vidio. Uvijek sam ga svaki put bio osobno, ali pogotovo na Trsatu, sam ga mogao osobno, a isto tako i dok je bio boravio u nadbiskupiji, odnos Bogosjemeništu, 2 puta sam bio i na večeri kad je bio sam i nazdravio se s time i mogu reći da sam uz toga čovjeka srcem vežan. Evo recite još na kraju, dakle, imate 66 godina, međutim kod vas nema klasične mirovine. Kakvi su planovi za dalje? Sigurno da nema klasične mirovine. Ja neću mirovat. Tijelo
polako se zasićuje slabi, ali duh je još jak. Pa prema tome i pokrećem i dalje. Mirovine u tom smislu nema, niti ću ja mirovati, ali moram računati da godine čine svoje i da moraš polako dati i drugima, da drugi rade. Ja mogu biti i hoću biti ono što danas kažu u društvenom životu, pogotovo gospodarstvenom, savjetnik, pomoćnik. Ja više nisam gvardijan od 2002. godine. Ali uvijek svakome gvardijanom prisutan sam tu u svemu događanju. Imam iskustvo, a osobito najveće bogatstvo mi je mnoštvo prijatelja iz svih gradova i svih mjesta na svim nivoima, vjerskim, kulturnim, političkim, društvenim, kako god hoćete, i lakše mogu svakome pristupiti, oni meni. I rekli su mi vaši prijatelji da vas obavezno pitam kad ćete prestati pušiti? Kad ću prestati pušiti? Ovako, ja sam smanjio pušenje, moram reći, 2008. jako. Kad sam gradio aulu, onda kad mi se dogodilo prvo upozorenje, kad mi je tlak, onaj, kako kažu, menadžerski, skočio i kad su mi rekli, onda sam lijepo smanjio, ali se ne mogu odreći jutarnje kave i cigarete uz to. S tim bi volio i umrijeti tako. Hvala vam puno na gostovanju i još jednom čestitke za sve jubileje. Nadam se da se vidimo uskoro. Hvala lijepa i vama. A mi u nastavku ostajemo na Trsatu, ali sa sasvim jednom drugom temom. Mišo Kovač se vratio u Rijeku. Nakon 2 godine dalmatinska legenda ponovno je očarala solidno ispunjenu dvoranu Mladosti svojim najvećim hitovima. Ja sam došao u Rijeku, a ne može niko reći, nema onoga čovjeka ako će reći ja ću imat puno. Nisam ja došao ovdje da ću imat puno, nego sam ja došao u Rijeku. Ako bude puno, bit će, ako neće, opet super. Eto, to je to. Hvala mi. Ja Rijeku, pazi, ja 48 godina pjevam, nije to od jučer. Razumiješ? Rijeka je velegrad, mislim, uvijek bio. Iako je već gotovo pola stoljeća na glazbenoj sceni i teško pokretan, Mišo je još jednom dokazao zašto ga zovu kraljem hrvatske glazbe. Bilo je predobro, Mišo je legenda jednostavno, da se ne može opisati sa svojih godina kako je dobro pjevao. Kako ne bi ostalo sve na riječima, oduševljena publika nastavila je pjevati nakon koncerta. Ostala si uvijek ista i ove suze na licu tvom. Ostala si uvijek ista. Ostala si uvijek ista. Jedina žena na putu mom. Ostala si uvijek ista. Totalna rasprodaja starih zaliha. Najbolje cijene u gradu i okolici. Vaš elektromaterijal. Lipote. Motor, za koje novce? Pokazat ću ja tebi. Svojim novcima ćeš motore kupovati. Nemoj ti da, nisu tvoji, nego čiji, babini. Au! Na kredit! Kako su ni kreditovali? Erste gotovinski u kunama! Tako može. Kune voze dalje. Erste gotovinski krediti. A s kim vi bankarite? Sunce, dobrovoljno zdravstveno osiguranje.
9 vrsta polica, jedinstveni sustav Poliklinike Sunce. Više od 500 različitih usluga. Ugovorite policu u jednom danu na jednom mjestu. U Poliklinici Sunce napravite kvalitetnu i brzu dijagnostičku uslugu. 10 do 30% popusta na članove obitelji. Ulažite u najvrijednije, ulažite u zdravlje. Uđite u svijet vrhunske optičke tehnologije, velikih brzina i značajno smanjite troškove. Pridružite se najvećim hrvatskim tvrtkama i umrežite sve svoje urede uz vrhunsku sigurnost podataka. Metronet, telekom nove generacije. Stigli smo do kraja još jedne emisije. Ponovno smo s vama u srijedu. Doviđenja.